Kako provjeriti točnost svog JMBG-a unešenog na sustav Omega? Nakon što ste se prijavili sustavu, gore desno piše vaše ime i prezime, kliknete na to, potom na profil i potom kad vam se prikaže vaš profil, klik na promijeni osobne podatke. Tu se nalazi vaše ime, prezime, vaš email, taj dio za sada ne diramo. Skroz dolje pod opcionalno, kliknete na opcionalno, nalazi se vaš JMBG. Vi ga ne možete promijeniti, ali možete provjeriti je li točan. Ako nije točan, ono što trebate je javiti nama da ga izmijenimo. Kako to radite? Tako da se vratite na naslovnicu, znači ne moja naslovnica, nego poveznica naslovnica i tamo pod glavnim izbornikom imate link koji se zove izmjena podataka JMBG samo studenti, to jest vi. Tu vam piše da je ovo mjesto na koje možete javiti ako JMBG nije točan, klik na odgovorite na pitanja, ovdje unesete vaš JMBG, klik na predaj svoje odgovore i to je to.